Besplatna pravna pomoć znači da možeš dobiti besplatan pravni savjet od pravnika i možeš biti besplatno zastupan na sudu od strane odvjetnika. Također, možeš biti oslobođen od plaćanja troškova sudskog postupka. Možeš se obratiti udrugama i pravnim klinikama s popisa u prikazanom linku ili upravnom tijelu, ovisno o tome gdje živiš, a nadležni ured možeš pronaći na prikazanom linku. Ako želiš besplatan pravni savjet, moraš se javiti nekoj organizaciji koja se bavi pružanjem besplatne pravne pomoći. Primjerice telefonom, e-mailom ili osobnim dolaskom, a onda će oni procijeniti ispunjavaš li potrebne uvjete pod kojima pružaju besplatne pravne savjete. Ako ocijene da ispunjavaš uvjete, pružit će ti pravni savjet koji trebaš. Nije potrebno da ispunjavaš poseban zahtjev. Na sudu te mogu besplatno zastupati odvjetnici, a za to se moraš obratiti upravnom tijelu ovisno o tome gdje živiš. Nadležni ured možeš pronaći na prikazanom linku. Ako primjerice živiš u Sisku, trebaš se obratiti Upravnom odjelu za opću upravu i imovinsko-pravne poslove. Za besplatno zastupanje moraš najprije ispuniti zahtjev koji moraš odnijeti osobno ili poslati preporučenom poštom upravnom tijelu iz ranijeg linka. To tijelo će o tvom zahtjevu odlučiti u roku od 15 dana, ovisno o tome ispunjavaš li potrebne uvjete, kao imaš li dovoljno financijskih sredstava za platiti odvjetnika, radi li se o nekom složenijem postupku i sl. Ako budeš nezadovoljan njihovom odlukom, možeš izjaviti žalbu u roku 15 dana od dana kad si zaprimio rješenje. Zahtjev se ispunjava na obrascu koji ćeš pronaći na internetskim stranicama Ministarstva pravosuđa na prikazanom linku. Ili možeš osobno otići u upravno tijelo po primjerak zahtjeva. Uz zahtjev moraš potpisati i suglasnost da dopuštaš uvid u sve podatke o tvojim prihodima i imovini, kao i prihodima i imovini članova tvog kućanstva. Oslobođen si plaćanja upravne pristojbe prilikom podnošenja zahtjeva za besplatnog odvjetnika. Ako ti zahtjev bude odobren, primit ćeš rješenje u kojem će pisati kojem odvjetniku se trebaš javiti. Besplatno zastupanje na sudu ne može ti biti odobreno u svim postupcima, već samo u nekim, kao što su radni sporovi ili neki obiteljski sporovi. Primjerice, u slučaju pokretanja postupka protiv poslodavca zbog neisplate plaće ili otkaza ugovora o radu kojeg smatraš nezakonitim, može ti biti odobreno besplatno zastupanje. No, ako želiš upisati vlasništvo stana kojeg si kupio u zemljišne knjige, za tu vrstu spora ti vjerojatno neće biti odobreno besplatno zastupanje. Nadležno upravno tijelo će odlučiti o odobravanju nakon ocjene svakog pojedinog slučaja. Prilikom podnošenja zahtjeva za besplatno zastupanje na sudu trebaš označiti da tražiš i oslobođenje od plaćanja troškova sudskog postupka. Plaćanja troškova pravne pomoći možeš biti oslobođen u potpunosti ili djelomično, što znači da ćeš u određenim slučajevima morati sudjelovati u plaćanju troškova pravne pomoći, a što ovisi o visini prihoda koje ostvarujete ti i članovi tvog kućanstva. Da, u tim slučajevima imaš pravo na besplatnu pravnu pomoć kod pokretanja upravnog spora, koja se sastoji u sastavljanju tužbe, zastupanju pred upravnim sudom, kao i na oslobođenje od plaćanja troškova prvostupanjskog upravnog spora.